Za nastupajući praznik Uskrs pripremamo se kako po pitanju nekih drugih duhovnih stvari, tako i za uređenje našeg doma, da bismo dočekali praznik u veselju i radosti. Zbog toga je važno odabrati osim bogate trpeze i dekoraciju koja će je pratiti. Pored spremanja tradicionalne hrane i porodičnog okupljanja, obilježavanje Uskrsa posljednjih godina podrazumijeva i svečano uređenje doma. Uskršnja dekoracija enterijera je značajan ritual u većini porodica i mnogi se trude da im prostor u kom žive zablista uoči velikog praznika. Sedmice koje prethode Uskrsu donose finalne pripreme, a u njih, osim onih vezanih za hranu, spada i odabir dekoracija sa motivima uskršnjih jaja uz proljećno cvijeće, figure domaćih životinja i svega onog što najavljuje proljeće i buđenje prirode. Centralni dio doma za vrijeme Uskrsa je svakako sto. Zbog toga je važno da bude aranžiran i pripremljen sa ukusom, pri čemu posebno treba imati na umu one koji se najviše raduju prazniku, a to su mališani. Stoga je uskršnji sto najčešće tematski dekorisan. Postavljaju se jaje u maštovitim posudama, ali i figure zečeva, pilića i koka. Jaja za dekoraciju mogu biti prirodna ili vještačka, oslikana, jednobojna, samostojeća ili u činiji, na vama je da odaberete. Njih možete položiti u vaze, kutije, kantice i posude. Sem ukrašenog uskršnjeg stola, obojenim jajima, lijepim tanjirima i escegom, pravu prazničnu atmosferu dočaraće i ostali ukrasi koji simbolizuju veliki praznik. Cvijeće i cvjetni aranžmani će cjelokupnoj dekoraciji dati dodatni šarm. Pažljivo odaberite stolnjak ili podmetače sa cvjetnim uzorcima i vaš uskršnji sto će biti spreman. Nekoliko posebnih kutaka u domu možete ukrasiti uskršnjim dekoracijama jer će zasigurno privući pažnju i izgledati prijatno za oko. Raznobojna jaja, uskršnji zečevi, gnijezda od trave ili sijena, rasvjetale grane drveća, cvijeće, mahovina, šareni slatkiši raznih oblika su samo neki od ukrasa koje možete iskoristiti za Uskrs i uvijek su dobrodošli kao dekoracija. Kada su boje u pitanju, mogu biti jednostavne, jarke ili pastelne, za Uskrs nema dizajnerskih pravila. Ukrašavajte onako kako vam se dopada. Pošto ovaj praznik slavimo u vrijeme buđenja prirode, u jeku proljeća koje je obojeno najljepšim i najživljim bojama, za ukrašavanje doma preporučujemo dekoraciju u pastelnim nijansama. Veliki izbor uskršnjih ukrasa za dekoraciju doma pronašli smo u home dekoradnji Lamija Kaza, čiji se saloni nalaze na starom aerodromu u Podgorici i u shopping centru Butiko u Radanovićima. Kod njih u lijepo uređenom ambijentu možete pronaći mnoštvo originalnih ideja i dobiti savjete kako da sa stilom, proljećnim i uskršnjim dekoracijama ukrasite svoj dom. U susret Uskrsu svako želi da baš njegov dom izgleda lijepo i da ostavi utisak na sve koji borave u njemu ili dolaze kao gosti. Lijep uskršnji dekor će donijeti pozitivnu energiju i napraviti radosnu atmosferu u vrijeme praznika. Uskrs je divan praznik koji označava novi život i buđenje, tako da je idealan povod da vaš dom ispunite vedrim bojama, cvijeća i prirode.